Isus Krist je poznat po mnogim poukama i lekcijama koje je podučavao za vrijeme svog života. Evo nekih od ključnih životnih lekcija koje se često pripisuju Isusu Kristu. Ljubav prema bližnjemu. Isus je često naglašavao važnost ljubavi prema svim ljudima, uključujući čak i neprijatelje. Njegova poruka ljubavi prema bližnjemu kao prema sebi samom ključna je u kršćanskoj etici. Opraštanje. Isus je učio svoje sljedbenike važnosti opraštanja i pomirenja. Njegova molitva Oče naš, uključuje molbu za oproštenje grijeha kao i opraštanje drugima. Milosrđe. Isus je uvijek pokazivao milosrđe prema ljudima u nevolji, bolesnima i siromašnima. Njegova suosjećajnost prema potrebitima model je kršćanske brige za druge. Poniznost. Isus je živio život poniznosti, služeći drugima umjesto da traži osobnu slavu ili moć. Vjera. Isus je podučavao vjeri u Boga kao očinskom Bogu koji se brine za svoje stvorenje. Njegova pouka o povjerenju u Božju providnost važna je u kršćanskom nauku. Nenasilje. Iako Isus nije bio pacifist u doslovnom smislu, njegova pouka o ljubavi prema neprijateljima naglašava miran pristup rješavanju sukoba. Svetački život. Isus je svojim životom i riječima pozvao svoje sljedbenike na svetački život, to je život u skladu s Božjim zapovjedima i u potpunom predanju Bogu. Ove životne lekcije inspirirale su mnoge ljude kroz stoljeća, ne samo kršćane, nego i ljude širom svijeta, različitih vjeroispovijesti i uvjerenja. Isusova učenja o ljubavi, milosrđu, pravdi i duhovnom životu ostavila su dubok i trajan utjecaj na ljudsku civilizaciju.